Hvaljen Isus i Marija, draga braćo i sestre u Kristu, dobar vam dan. Dobrodošli u naš YouTube kanal Salve Regina 444. Ukoliko nas još uvijek niste zapratili, pozivamo vas da to učinite sada i da evo nas preporučite i svojim prijateljima. Želimo doći do što više srdaca, jer nikad ne znamo koga može dotaknuti nešto iz ovih videa koje snimamo na veću slavu Božju. Danas ćemo nešto ispričati o Danici Široli, Božjoj ugodnici i učiteljici. Danica je rođena u Karlovcu 18. travnja 1900. godine u poznatoj obitelji uglednog učitelja Stjepana Širole, u kojoj su uz Danicu bila još tri brata i četiri sestre. Dvije godine nakon Daničina rođenja obitelj se preselila u Zagreb. Danica je završila višu pedagošku školu u Zagrebu i postala je učiteljica. Službovala je u školi na Kaptolu u Zagrebu, potom u Krašiću, Svetoj Jeleni i Crkvenici. Uz svoju službu Danica se bavila i književnim radom. Pisala je pjesme koje je objavljivala u glasniku Srca Isusova i u drugim katoličkim časopisima. Vodila je svoj dnevnik, a po nalogu svoga duhovnika napisala je i svoju autobiografiju. Bog ju je obilno nadario darovima uma i srca. Već od djetinjstva Danica je pokazivala sklonost prema pobožnosti i dubljem vjerskom životu. Još kao djevojčica u pučkoj školi navraćala je poslije nastave u samostansku crkvu Svetog Vinka u Zagrebu. Da se pokloni Isusu koji joj je postao najmiliji prijatelj. Bila je članica Marijine kongregacije i velika štovateljica Srca Isusova, čiju je pobožnost revno širila u mjestima gdje je službovala kao učiteljica. Posebnu pobožnost Danica je pokazivala prema Euharistiji. Svaki dan išla je na svetu pričest, pa i onda kada je bila teško bolesna. Na Tijelovo 1920. godine zavjetovala je Bogu djevičanstvo i zavjetom obećala da će poći u samostan čim joj prilike dopuste. Neizliječiva bolest tuberkuloze, od koje je i bolovala posljednje dvije godine, spriječila ju je da pođe u red sestara Uršulinki. Umrla je u Zagrebu 2. rujna 1926. godine na glasu svetosti i pokopana je na Mirogoju. Polje 9. grob 22. Odmah nakon njezine smrti glasnik Srca Isusova donosi o njoj komemorativni članak u kojem čitamo: uminuo je taj život kao zvijezda što je naglo ostavila svoje mjesto i željno poletjela u srce Isusovo za kojim je tako čeznula. Za života su mnogi u njoj gledali sveticu, dok se poslije njezine smrti to mišljenje još više ustvrdilo. Nakon smrti Danicu su počeli nazivati Hrvatskom malom Terezijom. Prvu opširnu Daničinu biografiju naslovljenu Miomiris Božje ljubavi objavila je 2017. godine sestra Marija Slavica Buljan, članica družbe Kćeri Božje ljubavi. Danicu Širolu kao izuzetnu osobu
ne samo na duhovnom, nego i na kulturnom polju prepoznali su još za njezina života i urednici velike spomenice, znameniti i zaslužni Hrvati 925. do 1925. koja je objavljena prigodom proslave 1000. obljetnice Hrvatskog kraljevstva 1925. Tako da su uz njezina oca Stjepana i brata Božidara urednici i njoj posvetili biografski članak na stranici 254 ove vrijedne i važne publikacije za hrvatsku povijest i kulturu. A sada ćemo izmoliti molitvu za milost po zagovoru Danice Širole. Oče nebeski, tvoja vjerna službenica Danica posjedovala je iskrenu i zauzetu ljubav prema tebi i bližnjemu. Kao revna štovateljica presvete Euharistije i srca Isusova, marljivo se trudila riječju i perom da se tvoje kraljevstvo proširi u srcima mladih i odraslih. Strpljivo podnoseći križ bolesti koju je još više približio tebi. Ostavila nam je primjer predanja u tvoju svetu volju, združenog s Kristovom mukom i smrću. Vjerujući da ju je tvoje milosrđe nagradilo za njezine molitve, pokore, dobra djela i kreposti koje su nam svima primjer za revni kršćanski život, udijeli mi po njezinu zagovoru milost za koju te sada molim. Ako je to tebi na slavu i na korist mome vječnom spasenju. Po Kristu, gospodinu našemu. Amen. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdajni daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. O dobivenim milostima po zagovoru Danice Širole obavijest pošaljite na adresu sestra Slavica Buljan, samostan Svetoga Josipa, Granešina 7, 10.040, Zagreb, Dubrava. Evo neka vas sve prati zagovor Danice Širole, te da što prije postane službenica Božja. S Bogom.